klijenti će mi rad svoju. Sponsor prijateljstva na ulazim radima. Pozve klijenti će sa zrata u prvi počućnih dana. Češka veća da dobiš u polje sudjeluje na ovom koncertu kod svog posunutka. Ove godine izvešće nam pjesme Radite se narodi i Pasta ovce pastiri. Pozdravimo ih velikim pjeskom.
Thank you.
Jedeš se na srodu. Poslušajmo.
ambasador Centra za kulturu i informiranje, dr. Dani. Thank you.
Thank you.